Zlatna brazda. Još jedna zlatna brazda je pred nama. Moja imenjakinja će biti draga gošća u našoj današnjoj emisiji. Ona je Danijela Ergović s Poljoprivredne televizije, a malo ćemo se osvrnuti na nedavno završeni sajam Agrotur koji je bio održan kod nas u Požegi. Zlatna brazda. U našoj današnjoj zlatnoj brazdi malo ćemo se osvrnuti na sajam koji je nedavno bio kod nas u Požegi. Radi se o Agroturu, a za njega je zadužena Poljoprivredna televizija. S nama je Danijela Ergović. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i svim slušateljima Radija Laganini. Lijep pozdrav. Evo Danijela, malo ćemo se onako vratiti korak unazad pa se prisjetiti zapravo kako je započeo Agrotur, čija je to bila ideja, čija je to bila inicijativa. Prvi Agrotur je održan 2016. godine, a inicijativa je Poljoprivredne televizije. Znači, ta inicijativa je približiti građanima proizvode naših vrijednih OPG-ova. Mi smo na taj način uvidjeli da u Požegi uistinu manjka ovakvih sajmova i stoga smo mislili da je to uistinu najbolji način prezentacije OPG-ova, razmjene iskustava, te prilika da građani uistinu probaju i kupe kvalitetne slavonske proizvode. Ove godine se sajam održao po 3. put za redom, dakle jedna uspješna priča, nećemo reći treća sreća s obzirom da je svake godine bilo uistinu posebno. I zapravo ovo je jedini takav sajam kod nas u Požegi. Pa evo da se malo osvrnemo kako ste zadovoljni s ovogodišnjim sajmom, koliko je bilo izlagača, što su sve to oni prezentirali, evo za one slušatelje koji možda nisu bili u prilici prošle subote doći i posjetiti sajam. Možemo reći da smo vrlo zadovoljni sa ovim 3. sajmom po redu. Bilo je preko 30 izlagača, našli su tu naravno tradicionalnih proizvoda kao što su kulen i ostale suhomesnate delicije, rakija, vino, razni likeri, sirevi, ulja, začinska paprika, ali pored standardnih sudionika na sajmu, znači izložili su nešto malo drugačije i razne neobične proizvode. Upravo je jedan od glavnih ciljeva ovog sajma prikazati posjetiteljima proizvode koji nemaju priliku vidjeti svaki dan, znači koji nisu dostupni u supermarketima, u trgovačkim centrima. Bilo je tu i proizvoda od industrijske konoplje, rakija od kupine i aronije, što je ovako dosta neobično. Humus koji proizvode crvene kalifornijske gliste. I tako je prošle godine bilo i magarećeg mlijeka koji nažalost ove godine bio spriječen. Znači izlagač iz svega navedenog širimo se iz godine u godinu i povećavamo raznolikost i ponudu nesvakidašnjih proizvoda. Zapravo onako ono što sam ja vidjela na licu mjesta, o tome su pričali oni koji su otvarali sajam, dakle govorimo i o našem županu i gospodinu Tomasu Pandžiću, ali i o gospodinu Balenoviću iz Hrvatske gospodarske komore. Cilj je nekako da kupujemo hrvatsko, da povezujemo potrošače s proizvođačima, da potaknemo tu našu poljoprivredu i jednostavno onako da se okrenemo sebi, da to tako sažmem. Tako je. Znači cilj Poljoprivredne televizije je pomoći proizvođačima i OPG-ovcima da si na neki način približe tržište, da se promoviraju i da svake godine se poveća broj izlagača na sajmu. Također su na licu mjesta i nama, znači predstavnicima Poljoprivredne televizije, proizvođači, OPG-ovci i predstavnici također i kontinentalnog turizma izrazili veliko zadovoljstvo što su se pojavili na samom sajmu i ostvarili su dosta dobru prodaju. To je ono što je bitno, ljudi imaju i dobre kvalitetne proizvode, samo ponekad onaj marketinški dio zakaže tako da ne znaju doći do kupaca, a danas jednostavno moraju nekako razvijati te svoje vještine, a dobra pomoć smo i mi putem naših emisija, ali i vi koji ste se onako baš specijalizirali za poljoprivredu. Mi ćemo poslušati onako jedan prigodan tamburaški glazbeni broj, pa nastavljamo dalje. Zlatna brazda.
U našoj Zlatnoj brazdi s nama je Danijela Ergović sa Poljoprivredne televizije. Mi se ovako kratko malo osvrćemo na 3. Agrotur sajam poljoprivrede i seoskog turizma koji je prošlog vikenda bio kod nas u Požegi. Evo Danijela, rekli smo da je ovo bio 3. Agrotur. Cilj je naravno spojiti proizvođače s potrošačima, prezentirati razne OPG-ove koji djeluju na našem području, kupovati hrvatsko, a evo gospodin Balenović je u uvodnom govoru rekao i da moli sve te poljoprivrednike da se obrate Gospodarskoj komori kako bi dobili i onaj naziv hrvatski proizvod, odnosno izvorno hrvatsko koji im stvarno može pomoći u plasiranju proizvoda. Pa evo, kako ste zadovoljni zapravo sa odazivom ljudi? Prepoznaju li naši Požežani sve vrijednosti jednog takvog sajma koji je, moramo naglasiti, kod nas u Požegi zapravo jedan i jedini? Pa evo, ove godine smo vrlo zadovoljni posjetom naših građana, iako je malo zahladilo, toga dana bilo dosta nepredvidivo vrijeme, ali to nije spriječilo da se odazovu Požežani i posjete, znači i ostali posjetitelji iz raznih krajeva Slavonije naš sajam, i svi su izrazili veliko zadovoljstvo i potkrijepili našu teoriju da ovakvih sajmova zapravo treba biti više, jer smo mi zapravo primarno poljoprivredna županija. Evo, meni je oduševilo što su ove godine na sajmu sudjelovali učenici Poljoprivredno-prehrambene škole Požega. Oni su vam onako tradicionalni izlagači, a oni su ti evo koji praktički od srednje škole nekako nastoje se educirati kako bi jednog dana mogli ostati na zemlji, imati svoje OPG-ove i pokrenuti nekako poljoprivredu ovog našeg kraja. Naravno, vi njegujete i tradiciju, tako da smo imali bogat kulturno-zabavni program, ali onako s osvrtom na staru tradiciju. Tako je, ja sam nekadašnja članica kulturno-umjetničkog društva iz Siča, 8 godina sam djelovala tamo, tako da volim to, što bi reklo, teče mojim venama i želim potaknuti i ostale mlade i oni koji se osjećaju mladima da njeguju i dalje tradiciju, tako da smo uspjeli uz pomoć naših izvođača kao što su bili Kud iz Bekteža prikazati na koji način se njeguje ta tradicija i slavonski običaji u našim domaćinstvima i na samome selu. Jel? Tako da smo mi prikazali uz pomoć Kuda Bektež kako se njeguju običaji u jesen, između ostalog. Prikazali su nam kako se vrši košnja sjena, žetva pšenice, berba grožđa i kukuruza i ostale slavonske običaje uz pjesmu i glumu. Također je nastupila muška pjevačka skupina Grabarčani koja je također svojom pjesmom upotpunila naš program, te mješovita pjevačka skupina Doma za starije i nemoćne osobe Požega. Evo, nakon toga je bila dobra tamburaška zabava uz tamburaški sastav Rubato. Evo, nisam baš sigurna hoću li pronaći nekakvu njihovu pjesmu da napravimo jedan onako glazbeni predak, što se voli reći, ali nešto od tamburice će svakako biti. Uglavnom bio je to onako sajam gdje je stvarno cijelo prije podne trg bio ispunjen, što finim domaćim proizvodima, onako mirisima, okusima, ali i dobrom tamburaškom glazbom. Pa ćemo malo više o planovima za sljedeći agrotur, jer znam kad su ovako veliki projekti u pitanju da se već onako korak unaprijed i razmišljate što ćete nam to sve prezentirati sljedeće godine, pričati upravo nakon tog glazbenog broja. Zlatna brazda. I evo, pjesmu po pjesmu, priču po priču, mi lagano dolazimo do samog kraja naše Zlatne brazde. Naša gošća Danijela Ergović, Poljoprivredna televizija. Mi malo se osvrćemo na agrotur koji nam je bio evo prošle subote kod nas u Požegi, jedini sajam evo kod nas u Požegi koji ove godine okupio brojne izlagače. Evo Danijela, možda da malo ovako samo prije nego što se još osvrnemo na onaj kulturni dio, spomenemo nekakve možda zanimljive izlagače. Bilo ih je stvarno puno, na moje veliko zadovoljstvo bilo ih je dosta iz našeg područja, iz naše županije, recimo Sirot gospođe Ribičić, pa je bila tu i Anita Nekić, Poljoprivredno-prehrambena škola, ali rekli ste da nije samo cilj upoznati ove naše lokalne OPG-ove, već zapravo dovući kod nas u Požegu i nekakve zanimljive izlagače koji dolaze iz drugih krajeva lijepe naše, baš zato da proširimo tu paletu proizvoda. Ovako, ove godine jedan od ovih izlagača je bio obrt Paun iz Donjih Andrijevaca koji nam je pokazao široku paletu proizvoda kožnih opanaka, lovačke opreme i torbi. Također je bio OPG Radičević iz Magić Male koji je promovirao svoju viljamovku i domaći višnjevac. Također je zanimljivo što su ove godine promovirali kontinentalni turizam
znači gostiteljski objekt i restoran Akademija Graševine u suradnju sa obrtom Thrill Seeker koji prezentira cikloturizam i penjanje po stijenama, znači oni djeluju zajedno i u kontinentalnom turizmu promoviraju ljepote naše Slavonije. Tako je. Evo, moram priznati, to je područje venja, a evo po prvi puta da i ja čujem za jedan takav podatak. Evo, zajedno u suradnji mislim da će dosta dobro promovirati taj naš kontinentalni turizam. Prirodne ljepote imamo, ali ono što privlači naravno turiste, goste, to su upravo ti naši domaći kvalitetni proizvodi. Dakle, njih zanima naša autohtona hrana. Tako je. Što se tiče autohtone hrane, predstavio nam se i OPG Karpinus iz Grabarja sa svojim suhomesnatim proizvodima, također i OPG Dragan Radić sa kupinovim vinom. Bilo je tu i organskog gnojiva koje je također bitno za poljoprivredu i pletnine našeg dobro posjećenog već uobičajenog pletačkog obrta iz Đakova, DND. Onda su također posjetitelji mogli vidjeti i kupiti drvene igračke koje nisu također uobičajene u našim trgovačkim centrima tam igračke iz Rokovaca. Također je poljoprivredno gospodarstvo Marić došlo na sajam i ponudilo nam svoju dobru papriku koja je također isto zanimljiva i potrebna ove godine za tradicionalno kolinje u našoj Slavoniji. Koje tek dolazi i bilo je dobro kupiti ju i pripremiti se znači za dane koje dolaze, a to će, evo, zazimilo i možemo računati na to da pripreme već polako kreću. Evo, trebamo spomenuti naše Požeško veleučilište koje je naravno prezentiralo svoja prefina vina. Jako puno je tu bilo izlagača, onako spisak je malo poduži, ali kao što smo rekli, bio je to onako jedan puni krug. Dakle, izložili ste i poljoprivredne proizvode i sve ono što ljudi stvaraju, dakle njihove rukotvorine. Zapravo sve ono što možemo reći je nekakav ručni rad što se tiče ovih nekakvih rukotvorina, ne znam, igračaka i tome slično. I opet sve je to način da nekako prezentiramo naš kraj, da pokrenemo i poljoprivredu i turizam i gospodarstvo, jer jedni bez drugih, evo, ne možemo. A ne možemo niti bez dobre glazbe. Evo, samo minuta, dvije još za kraj da spomenemo, evo, stali smo da su nekako dobru atmosferu podigli tamburaši Rubata, ali preskočili smo reći da je tu bilo i nekakvog nagrađivanja. Tako je, atmosferu do kraja su zagrijali naši tamburaši Robato, a kad je riječ o nagradnom natječaju sajma, tradicionalni nagradni natječaj gdje naši izlagači i posjetitelji mogu se boriti za bogate nagrade kao što su kosilica, bušilica, brusilica te večera u ugostiteljskom objektu Zlatni lug. Nagrade su posjetitelji mogli osvojiti na način da su mogli osvojiti 4 nagrade koje su bile u 50 balona sa logom poljoprivredne televizije. Znači oni su se toga trenutka borili da uhvate balon u kojem je bila nagrada, da ga probuše i evo, ko je bio sretniji i spretniji, taj je bio nagrađen. I evo, samo još za kraj ćemo brzinski reći, plan za sljedeću godinu, još jači, još uspješniji, još Naravno, veći. Još jači, još uspješniji, nadam se i vjerujem još više izlagača sa raznovrsnijom ponudom koja će privući još više ljudi na trg koji je također i ove godine bio prepun i nadam se da ćemo imati još zabavniji program što se tiče naših kudova, tamburaša, tako da će biti bogata i dobra atmosfera. Pravi slavonski sajam. Tako je. Danijela, hvala vam puno. Hvala vama. Zlatna brazda. Došli smo do kraja naše današnje Zlatne brazde, rezimirali smo treći sajam koji je bio održan kod nas u Požegi, jedini takav sajam na području Požege, a za njega je evo zaslužna i sve čestitke idu poljoprivrednoj televiziji. I mi kroz naše emisije nastojimo povezivati potrošače s proizvođačima, prezentirati rad OPG-a i nekako dati svoj doprinos poljoprivrednom razvoju ovog našeg kraja. I današnju Zlatnu brazdu uredila i realizirala Danijela Orz. Zlatna brazda.
emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.